Pravo svakog građana grada Tuzle je pravo na čist zrak. Klub Vijećnika stranke demokratske akcije će ovo danas predložiti da grad Tuzla napokon mora napraviti strategiju u borbi za čist zrak u gradu Tuzla. U toj strategiji, u izradi te strategije mora se uključiti napokon struka, ljudi o znanja. Dalje, moramo imati katastar zagađivača, pa klasifikaciju tih zagađivača. Znači, prvo nešto moram dijagnosticirati. Znači, ovo je, možemo smatrati kao neka bolest. Moramo prvo, znači, dijagnosticirati da bi mogli liječiti, u ovom slučaju, znači, imati čisti zrak. Mi iz kluba Vijećnika stranke demokratske akcije smo imali amandmane u cilju smanjenja, znači, aerozagađenja, a to je širenje mreže i toplifikacije. Imamo sredstva koja dobivamo od rada, zakona na osnovu rada od termoelektrane, imamo sredstva koja dobivamo od fonda za zaštitu okoliša, to je Federacije Bosne i Hercegovine, i naravno imamo dobit centralnog grijanja i mora se više ulagati u širenje mreže i toplifikacije. Termoelektrana je potentna da ona obezbedi toplotnu energiju u svaku domaćinstvo na području grada Tuzle. I to za 10 godina možemo, evo kažem 10 godina, možda i prije možemo riješiti. Naravno, imamo sredstva, a gdje su ta sredstva do sada utrošena, danas ću evo pitati na sjednici gradskog vijeća. Mislim da nisu kvalitetno trošena i nemamo efekat. Nije faktički nikakav poseban efekt, šta više imamo svake godine sve gori i gori zrak.